Otprilike tačno prije 2 nedelje sam i odradila operaciju u Zagrebu. Taj početni period je bio jako težak, ali sad je sve ok i polako sam već krenula sa nekim vježbicama. Jeste da će oporavak sigurno trajati od 4 do 6 mjeseci, jer nije bila atoskopija, već je rađena na kraju klasična operacija. Morala je tako da se radi i bila je ozbiljnija povreda, ali vjerujem da ću uspjeti da se vratim najbolja što sam bila sigurno. Pa kada se može očekivati povratak na teren? Pa definitivno je kraj sezone za mene završen već odavno, ali vjerujem početak sljedeće sezone da će biti spremna.